Ja sam Nikolas, rođen sam u Francuskoj, točno iz Roubaix, sjeverne Francuske. Rođen sam 77. godine, pa vi izračunajte koliko imam godine. Ja sam plesač u duši, glavni voditelj zajedno sa suprugom Plesnog centra Zagreb, međunarodni sudac, nekada trener reprezentacije. I šta još da vam kažem, volim život jako i evo, dobre ljudske odnose uvijek me razvesele, volim se družit, volim stolni tenis osim plesa i volim voziti, to mi je jedan strast isto. Volim vrtljariti, to mi je baš za dušu i to je moj zen kutak. Vrt i evo, ja sam otac, nedavno postao sam otac i jako se osjećam ispunjen. Moj plesni put je počeo u vrlo ranim godinama. U biti, prvo da kažem, dakle, ja sam počeo šetati i stati na nogama sa 10 mjeseci i bio sam prilično kamikaz. Takav kamikaz da moja mama je morala me nabaviti jednu kacigu, tak da kad trčim i da se udarim na raznim namještajima, da se ne ozlijedim previše. Dosta sam hiperaktivan bio, još uvijek jesam, tako barem Ksenija misli. Ali moj plesni put je krenuo, jednostavno sam reagirao na glazbu. A ja sam bio tada opsjednut sa Michaelom Jacksonom. On je bio veliki uzor. Uživao sam skinut sve njegove pokrete kao moonwalk, spinove, izolacije ruke, noge, zdjelica i tako dalje. Uglavnom sve je to tako krenulo da moji roditelji su primijetili da možda imam talent za ples i da definitivno volim plesati. I onda su sa 6,5 godine odlučili me upisati u lokalnoj plesnoj školi. I evo, sa 6,5 godine sam svoje prve službene plesne korake napravio. To je bilo, dakle, baš jedina škola u sjevernoj Francuskoj koja se bavila sportski ples, latini standard. I usput sam bio stvarno zaluđen za ples, pa sam plesao i hip-hop, breakdancing, tap dancing, balet, jazz, afro-jazz. Ali uvijek mi je bio prvi ljubav latinsko-američki plesovi i standardne plesove. Za mene ples je, ja bih rekao, moj kisik i karta za bijeg u čarobnom svijetu. Dakle, kad glazba krene, primim partnericu i gibam se na tu glazbu, jednostavno ništa drugo ne postoje nego upravo taj moment, užitak sa partnericom i sa glazbom. I više nemam, ne mislim o ništa drugo nego samo to gibanje na glazbu. Dakle, ne postoje probleme, ne postoje politika, ne postoje pojam novaca, životne probleme općenito, nego samo taj čaroban moment gdje možeš biti koga god želiš. Definitivno moji roditelji. Oni su dvoje prekrasni, skromni ljudi koji su se jako žrtvovali kako bi stigao gdje sam stigao danas. Nemaju puno, ali oni su me toliko puno dali i ja sam beskrajno zahvalan prema njima. Bez njih ne bi bio općenito osoba koja jesam. I uz njih moram odvojiti Ksenija, koja mi je isto jako pomogla i koja je bila meni velika podrška na kraju moje karijere, i njezine roditelji,
koji su isto tako zajedno s njom i sa mojim roditeljima žrtvovali kako bi uspjeli. Ima puno razloga, međutim, primarni razlog je da sam htio plesati sa Ksenijom, a kako sam tada živio u Londonu, neko je morao se seliti, ili Ksenija iz Hrvatske ili ja iz Engleske. Na kraju evo, sam odlučio, kako bi mogli svakodnevno trenirati, da se selim ja u Hrvatskoj. Ona je ipak imala stambeno pitanje riješeno. Isto tako je imala svoju plesnu školu od bivšeg dečka, ali ona je bila vrlo involvirana u tu plesnu školu. Onda sam rekao, ajde, onda ja ću se preseliti u Hrvatskoj. I onda naravno sam se i zaljubio u Ksenju, ali isto tako mi je jako dočarao hrvatski narod, hrvatski ljudi koji su tako ljubazni, topli, otvoreni, prekrasno klima, geografska pozicija, more. I jednostavno sam bio jako, jako šarmiran i osjetio sam da nekako tu pripadam. I evo, skoro 20 godina kasnije još uvijek sam tu. Pa priznajem, ponekad teško, ali od početka našeg partnerstva sam primijetio da smo bili dosta dobri i vješti odvojiti kad je privatno vrijeme i kad je profesionalno vrijeme. I iz te razloge, evo, jednostavno smo odlučili i raditi zajedno i mislim da je to bila prava odluka. I evo, dan danas imamo prekrasan plesni centar koji je, smatram, poznat ne samo u Zagrebu, nego u cijelu Hrvatsku. I evo, jako smo uspješni, naravno da ima uspone i padove, ali generalno smatram da smo uspjeli i nadam se da naš uspjeh će, vjerujem da naš uspjeh će i dalje trajati. Po meni vrhunski plesač je umjetnik koji ima sposobnost i vještinu izražavati bilo koje glazbe sa svom tijelom. I to je zaista jednu vještinu koju traži jako puno godine vježbe, uz naravno talent, ali je po meni vrhunski plesač taj koji zna sa glazbom prevoditi glazbu i nešto reći sa svojim tijelom. I mislim da bilo bi dobro da to pitajte moje studente i studentice, ali ja bih rekao za sebe kao trener da sam vrlo srčan, pogotovo ako osjetim da imam predani, motivirani sportaša u rukama, i rekao bi isto tako i dosta savjestan. Da stvarno jako pazim da oni nauče ispravno plesati, da imaju dobre koreografije, i oni znaju moju formulu. Rad, rad i samo rad. I ništa drugo. Vrlo dinamičan. Jako zanimljiv. Radi se o jedna od najljepša umjetnost koja je ples. Ja kažem isto, uz ples je gluma i pjevanje su naj nekako meni draži umjetnosti. I osjećam se jako blagoslovljen što uspijem živjeti od plesa. Jako sam zahvalan na tome i ne bi mijenjao svoj posao za nikakve druge posao. Jednostavno osjećam da to sam ja. Danas ima taj dio vođenje organizacije, dakle zatraži malo više sastanke, komunikacije, mailove, pozive, dakle taj administrativni dio posao, ali kad imam dobri studenti u rukama, stvarno se osjećam
privilegiran, da zapravo zaradim novac sa, na taj način. Koliko ja znam, ne postoje. Ne postoje. Svi imamo svoj plesač u sebi. I samo neki ljudi ga probude ranije, neke ga probude kasnije, ali uvijek, nikad nije kasno da počnete plesati. I mislim da te dvije lijeve noge su floskule, kako sam, kako uvijek kažem, ima trapave noge, ima spretnije noge, ali svi možemo naučiti plesati. I mislim da je najbitnije od svega je želja. Mislim, ako smo napravili plesač od vakule, onda možemo svima naučiti plesati. ali moram napomenuti da su došli kod nas vrhunske sportaši i muškarci kao što su Goran Ivanišević, Marin Čilić, Manuel Šterlek, i oni su naučili plesati itekako, dakle, neki za prvi ples, neki za gušt, ali svi su naučili plesati. Svi znaju se gibat na glazbu, primiti svoju ženicu u rukama, i za mene to su pravi muškarci. Ja isto mislim da svaka žena želi muškarac koji zna kuhati i koji zna plesati. Nisam ja baš talentiran u kuhanje, pa onda sam se osigurao da znam plesati kako treba, ali zbilja je ples fantastična karta za za poboljšanje odnose sa ženom općenito. Tako da evo. Dvije lijeve noge nema. Puno, puno, jako puno. Još uvijek mi treba vremena. Definitivno je, rekao bi da je puno lakše naučiti plesati nego savladati hrvatski padeži. Ali trudim se da budem bolje i bolje. Još uvijek me tražim da Ksenija me ispravi kad pogriješim. Drago mi je da uglavnom mogu reći sve što hoću i da ljudi me razumiju, ali da mi treba još malo savršavati jezik, definitivno. Pa definitivno što sam nedavno postao tata. Sad sam jako ponosan na svom sinu i odgovoran sam za njega. I mislim da to je možda i najveći uspjeh. Odnosno, uspjeh će biti kad ću ga postaviti na nogama. Dakle, čeka me izazov od 20-25 godina još ispred mene, da zajedno sa suprugom ga stavimo na nogama i da je, da bude uspješan čovjek, vrijedna karika u društvo i da uživa u životu i da bude sretan. Ali je to definitivno po meni najveći uspjeh u životu. Mimo evo, sve priznanje, pehare, medalje, rezultate, to je isto jedan veliki uspjeh. Međutim, ja mislim da što sam postao tata je definitivno broj jedan. Teško pitanje. Jer volim kulen, ali itekako i volim pršut. Sad, šta bi rekao za Slavonci? Oni su tako gostoljubivi. Uvijek se rado vratim u Slavoniji i uvijek mi je tako lijepo i puna duša. Jer oni su, imaju ogromno srce. Oni su tipičan primjer da nemaju puno, ali daju ti sve. I to je nešto prekrasno. S druge strane, Dalmacija meni simbolizira savršeno mjesto za odmor, za relaksaciju i hedonizam. I prema tome, evo, teško odabiram. O, ima ih puno. Sad malo lažem. Jedna knjiga koja je zapravo trilogija, koje sam čitao u mlađim danima, me je stvarno ostalo zapečatirano, ja, u moje srce. I to je Razgovor s Bogom. To je jedna trilogija
od Nila Donalda Welsha. To je, mislim, bio neki bestseller. I koncept knjige je, i taj razgovor je jako, jako zanimljiv. I tako da, evo, najbolja knjiga možda ova. Zašto više djevojčice nego dječaka u plesu? Jako dobro pitanje. Ja mislim da to su jednostavno neke predrasude. To je malo u mentalitet. Nogomet je za dečke, ples je za cure ili curice, je, djevojčice. I tako ljudi imaju neke a priori, ali opet ponavljam, vjerujem da zapravo taj trend i predrasude će se jako brzo promijeniti. Baš naš stil plesa, sportski ples, je tako savršen za dečke koji plešu sa curicom. Jer ima tu interakciju sa curicama i oni raste u prave džentlemane. Ja uvijek u šalu kažem, mi smo proizvođači mali džentlemani i male dame. Ali stvarno je to istina. To je nešto prekrasno. Prekrasno i ne mogu, nemam dovoljno riječi da bi uvjeravao roditelji da upisuju svoje sinove na ples. Mislim da oni bi se jako iznenadili kako njihovo dijete bi se razvijao. Ja sam osobno bio jako introvert, jako sramežljiv, a kroz ples sam sve to prebrodio i ipak postao osoba dosta otvorena, komunikativna, s određenom samopouzdanje i na kraju uspješan, smatram se. I ja mislim da mogu to, kak se kaže na hrvatskom, pridonijeti zapravo što sam se bavio plesom. Ples je lijek, apsolutno. Apsolutno ples je lijek. Zašto? Zato što, reći ću vam, liječnici često preporučuju za zdravlje da se svaki dan šeta. Jer šetnja je najblagi oblik fizičke aktivnosti i najprirodniji oblik fizičke aktivnosti za čovjeka. A ja kažem, a ples je još bolje, jer ples je ništa drugo nego šetnja na glazbu. I u biti kad plešete, vi se šetajte, a taj komponent glazba vas još više potakne serotonin, da se osjećate dobro, da se osjećate sretno, pozitivno. I mislim da ne pričamo o kardiovaskularne bolesti ili da ne idem sad i stručno medicinsko jer nisam liječnik, ali svi koji su se ukusili u plesu su to itekako osjetili.